Yes, još jednom lijepo pozdravljam na ovoj konferenciji koja je posvećena predstavljanju elektroničke osobne iskaznice druge generacije. Dopustite mi za početak da kažem da su uz mene ovdje danas i gospođa doktorica Željka Josić, državna tajnica Središnjeg državnog ureda za demografiju Vlade, koja će govoriti o podmirivanju troškova za izdavanje prve elektroničke osobne iskaznice u redovnom postupku za ljudskih 18 godina. To je gospodin Jure Sertić, direktor Agencije za komercijalnu djelatnost, koja je pružatelj usluga povjerenja i ovlašteni proizvođač osobnih iskaznica u Republici Hrvatskoj. Naravno, tu je i gospodin Bernard Kršić, državni tajnik Središnjeg državnog ureda za razvoj digitalnog društva, gospodin Šarko Katić, državni tajnik za imigraciju, državljanstvo i upravne poslove u Ministarstvu unutarnjih poslova i gospođa Jelena Curać, VD pomoćnice ravnatelja HZZO-a za informacijske tehnologije, to je još neko od naših suradnika koji će se uključivati ovisno o vašim pitanjima. Dakle, cilj ove konferencije je prije svega izvijestiti našu javnost o početku izdavanja druge generacije elektroničke osobne iskaznice koja počinje danas, jer upravo na današnji dan stupa na snagu Uredba o jačanju sigurnosti osobnih dokumenata, osobnih iskaznica, uredba koja je donesena na razini EU 20. lipnja 2019. godine. Do sad je od jutros, kako smo krenuli, zaprimljeno oko 2500 zahtjeva naših građana za novom osobnom iskaznicom, što je, rekao bih, vrlo optimističan broj koji govori o interesu koji postaje. Što će biti moguće sa na 11 u ovom trenutku e-kioska postavljenih u policijskim postajama s najvećim brojem zaprimljenih zahtjeva, odnosno izdanih osobnih iskaznica nove generacije, nakon ove presice neki ili neki od vaših kolega će nazočiti prezentaciji tog postupka u policijskoj upravi Zagrebačkoj županiji Sloga. Još jednom podsjećam da s početkom izdavanja osobnih iskaznica druge generacije ne prestaju važiti izdane osobne iskaznice ranije generacije, a ove nove koje se izdaju izdavat će se na rok od 5 godina, odnosno za osobe starije od 40 godina, od 70 godina na rok od 40 godina, ali o tome će detaljnije, siguran sam da će tu biti pitanja kolega Katić. Također smo nedavno predstavili svi skupa i sustav e-policija, dakle izdavanja dokumenata, udaljena potpisivanja dokumenata koje vrše policijski službenici u svom poslu, koje smo opremili sa europskim sredstvima, potrebnim tehnološkim spravama, tako da do sad je, mislim da smo to predstavili početkom ovog mjeseca u Zadru, 30.000 takvih dokumenata potpisano udaljenim potpisnim certifikatima. Evo, zahvaljujem ministre, sve vas lijepo pozdravljam. Evo, meni je drago da je Središnji državni ured za demografiju i mlade sastavljen dio ovog hvala vrijednog projekta i da smo se mogli uključiti na način da poboljšamo materijalni status obitelji s djecom. Naime, Središnji državni ured za demografiju i mlade osigurao je sredstva za sve one naše roditelje, skrbnike, zakonske zastupnike djeteta koji je navršeno 18. godine na način da omogućujemo izdavanje osobne iskaznice prvo i redovno za svu našu djecu i mlade do navršenih 18 godina života koji neće stići na taj način da roditelji i skrbnici i zakonski zastupnici neće snositi trošak.